Vraćamo se domaćim aktualnostima. Kako se bliže izbori u Bosni i Hercegovini, čini se kako se politika dva HDZ-a sve više udaljavaju. Razlaz u stavovima očitovao se i u okviru Hrvatskog narodnog sabora. U okviru 90-ke aktualna je i smjena kadrova. Što se zaista dešava, pokušat ćemo saznati u nastavku dnevnika. U studiju će nam se uskoro pridružiti predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović, a prije toga donosimo intervju sa predsjednikom HDZ-a 1990. S Martinom Ragužem razgovarala Ana Buntić. Gospodine Raguž, prije svega hvala vam na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. U posljednjih nekoliko dana dogodili su se određeni izlasci stranke, napuštanje određenih ljudi. Također i danas je Slaven Bevanda napustio poziciju člana predsjedništva 90-ke, a neki su pak sankcionirani. Što se to zapravo događa unutar 90-ke? Pa završava se proces profiliranja HDZ-a 1990-te u demokratsku stranku evropske pučke orijentacije. Program koji je definiran na Saboru izbornom prošle godine u Sarajevu. Sabor je po općoj ocjeni, ne samo nas, ocjenjen najdemokratskijim, sa više kandidata za sve razine, sa predizbornom kampanjom, sa jasnim programskim porukama, novim statutom i završava se dakle implementacija odluka sa izbornog Sabora, a to je dakle da u procesu donošenja odluka svi dijelovi organizacije mogu sudjelovati i sudjelovali su. I podsjetio bi ovdje javnost u donošenju odluke kako će HDZ 1990 nastupiti na izborima koji smo donijeli na tri sjednice središnjeg odbora, to je samostalno, osim na pozicijama i razinama gdje je ugrožena vitalna pozicija hrvatskog naroda, ostajemo otvoreni za dogovor. Te odluke smo donijeli na tijelima. Nakon donošenja tih odluka ovi dešavaju se određene dimenzije na način dakle da ljudi ne mogu prihvatiti takvu vrstu snažne poruke i snage HDZ-a 1990. jer su navikli do sada i ukalkulirali da će HDZ 1990 biti u poziciji očuvanja određenog status quo ili određenih dosadašnjih političkih relacija odnosa s kojim smo mi raskinuli na Saboru. Jednostavno je jasno dakle da se dobio novi profil i nova metodologija u vođenju stranke. Dok donosite odluke, svi imaju pravo izraziti stav, ali kad donesete odluke, morate ih poštovati. E, neki još nisu navikli da kad ove odluke o kojim sam govorio donesemo, da ih treba braniti, dosljedno poštovati, a ne problematizirati kad se donesu u medijima. Evo, to su ti razlozi. U zaključcima središnjeg odbora se navodi da će HDZ 90 samostalno nastupiti na predstojećim izborima, te Hrvatima, ali i svim drugim građanima ponuditi alternativu i bijeg iz trenutnog vrtloga degradacija i manipulacija. Na kakvu vrstu degradacija i manipulacija se misli? Pa mislim da je 19 godina od Daytona dovoljno vremena da vidimo način slaganja vlasti, parlamentarnih većina, rezultate takvog načina slaganja vlasti, nepolaganja računa biračima i građanima, manipulacija da uvijek neko drugi kriv zašto je stanje tako, ne nudeći jasne programe, ne nudeći nove ljude na listama, kompetentne, nepotrošene, nekorumpirane, biti spreman da prihvatite drugog u ovoj zemlji, da nije to slabost nego vrijednost, da pravimo kompromis i vodimo dijalog, a ne da se stalno svađamo i optužujemo, da iskoristimo ovaj novi povijesni moment kad je Europa zagrla Bosnu i Hercegovinu, da pokrenemo ovu zemlju, da zaustavimo ovaj slobodni pad i da uvijek ne kažemo da je neko drugi kriv, nego da i sami pođemo od sebe. Evo, mi prolazimo jednu katarzu kao stranka. Svjesni smo da smo morali platiti ovu cijenu da bi zadobili povjerenje birača. I ako zadobijemo, spremni smo podnijeti račun za to nakon što istekne vrijeme. Malo prije ste u razgovoru spomenuli da ste ostavili prostora za dogovor, mislim na izbore, kada su u pitanju određene pozicije poput člana predsjedništva BiH, izbore za skupštinu RS-a i županijske skupštine u federaciji u kojima to nalaže nacionalni interes. Jeste li o tome razgovarali eventualno sa partnerima, prije svega unutar HNS-a? Pa vidite, to je naša pozicija bila od starta, dakle, da tamo gdje je važno budemo zajedno, ali na jedan novi način, dakle, koji će donijeti jednu novu kvalitetu, ne samo za hrvatsku poziciju u Bosni i Hercegovini, nego za rješenje ukupnih odnosa u Bosni i Hercegovini, to je bitno. Ali isto tako, mi smo od početka zagovarali pozitivnu konkurenciju i među Hrvatima, a ne povratak u jednu vrstu jednoumlja. Ne moraju Hrvati na svim razinama i svugdje ići zajedno s jednom listom. Mislim da to nikad nije bilo u igri.
dok nije stavljeno na sto kao uzmi ili ostavi. Mi to na taj način nismo mogli prihvatiti, a i danas smo otvoreni za ovu vrstu ponude, da tamo gdje je važno, dogovorimo se, ima još 2,5 mjeseca i mi želimo biti vjerodostojni da na te pozicije kandidiramo ljude koji mogu nadići stranačko, koji mogu povezivati i unutar Hrvatskog korpusa i u komunikaciji sa drugim u Bosni i Hercegovini prema Evropi. To bi trebali biti kriteriji, a ne koja će stranka unutar tog procesa biti jača, a pogotovo da neko pokuša 90-ci slomiti kralježnicu ili dovesti u pitanje. Vidimo da je to nemoguće jer je ona jedan od vitalnih političkih dijelova ne samo hrvatskog političkog bića nego i Bosni i Hercegovini, otvorena za suradnju, ali kao partner. Je li bilo nekih konkretnih razgovora u posljednje vrijeme sa određenim partnerima? Nakon posljednje sjednice predsjedništva HNS-a konkretnih razgovora nije bilo, ali evo ja kažem da smo mi otvoreni za te razgovore. Dugo ste govorili o rekonstrukciji Hrvatskog narodnog sabora. Na kakvoj to vi rekonstrukciji insistirate? Pa vidite, ja mogu reći, hvala vam što ste stvar rekli da dugo insistiramo na tome, jer u zadnje vrijeme vidimo intelektualci, pa čak i najveći crkveni velikodostojnici također su kazali svoj jasan stav o tome da HNS, Hrvatski narodni sabor, treba biti okvir za strategiju, a ne za stranačje, odnosno jednostranačku politiku, da u sebe inkorporira sve važne poluge koje mogu doprinijeti da strategija opstanka hrvatskog naroda kao političkog naroda u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda, kao ravnopravnog naroda, koji će u suradnji s druga dva naroda i svim građanima graditi jednu evropsku Bosnu i Hercegovinu. Pak smo mi ovdje 14 stoljeća zajedno s drugima. Znači, sve te vertikale bi trebali biti stavljene u funkciju, a ne u funkciju očuvanja određenog političkog monopola. Mi želimo tu vrstu reforme i samo zato što na taj način razgovaramo, mi danas imamo određenu vrstu ovakvih iskakanja iz tog smjera. Gospodine Raguž, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.